bila brend ovoga grada ove zemlje. Ona je to, zahvaljujući kokošarima, bila prestala biti jedno 5-6 godina. Kokošari su otišli iz Cibone, a došli su normalni ljudi koji žive za taj klub, za ovaj grad. Kada smo odlučili napraviti reda u Cibone, isključivo jedini jedan razlog, da vratimo staru slavu Cibone i da ovom gradu i ovoj zemlji omogućimo da se igra košarka koja se igrala i prije 30 godina kada smo postali prvi put prvaci bivše zemlje. Evo, za mjesec dana će 30 godina, to je 82. godine, kada je Cibona osvojila prvi naslov prvaka bivše zemlje. Cibona će i dalje to biti jer Cibona je brend, Cibona je zaštitni znak ovog grada i ove države. A vodstvo koje je sada trenutno u Cibori u financijsku poslovnu konsolidaciju očekuje ove godine, posebno u drugom dijelu ove godine, i dobre sportske rezultate. Napeljali smo najboljeg trenera Jasmina Repešu na ovim prostorima. Imamo predsjednika kluba, direktora i kolegu Bojića koji su još tamo. Sada se traže i sponzori za klub, ali kada krene klub bolje, onda se i sponzori nađu bez obzira na krizno i recesijsko vrijeme. Biće još problema, ali ćemo to zajedno riješiti. Evo, čisto da vas ovaj, kad smo već ove kod te teme, šta kažete na one na crnu Božinu Kučevića da je grad upravo zemljištima Tuškancu, odnosno igralište gdje je sada garaža i ovaj, prostore druge koje su bili tamo. Božo Miličević je jedan divan čovjek, ali je dobro da više nije u Cibonu. Inače je divan čovjek. Kako će proći danas utakmica ovaj Cibona Partizan? Danas ćemo pobijediti, kao što smo nesretno izgubili prije godine po danu u areni. Idemo danas svi slaviti pobjedu Cibone u Šarkaški dom. Izvrsno. Hvala lijepo. Hvala vam.